Počela je proizvodnja paške skute. Kad smo napravili paški sir, nismo još gotovi s poslom, još nas čeka napraviti pašku skutu. Sve ono što čini paški sir posebnim odnosi se na pašku skutu. To su duga tradicija i posebno podneblje. Svakako najznačajnija je bura, koja posulicom utječe na rast aromatičnog bilja kojeg ima jako puno na našem otoku. Tijekom proizvodnje paškog sira odvaja se gruš koji ide u sir i sirutka od koje se onda pravi skuta. Sirutka se zagrijava sve dok se njeni proteini, albumini, ne počnu koagulirati i izdvajati na površini. To je onda skuta. Zato ju nazivamo albuminskim tipom sira, znači po sastavu je dosta drugačije od svježeg sira koji je kazenski tip. Mi radimo skutu na tradicionalan način, u potpunosti ručno. Za proizvodnju dobre skute bitno je iskustvo, ali i strpljivost. Na primjer, ako je skuhamo prenaglo, bit će pretvrda i neće biti ukusna. Zato je bitno pogoditi pravo vrijeme i temperaturu kuhanja da bi dobili poželjnu teksturu skute, njenu sočnost i pravu aromu. Friška paška skuta, najbolja marenda. Skuta je super ovako sama za sebe kao friška, ali odlična je i kao sastojak u mnogim jelima. A kako izgleda kao sastojak u jednom odličnom jelu, pogledajte u sljedećem našem vlogu gdje će gostovat šef Mate Janković. A što vi radite sa paškom skutom, napišite u komentarima ispod videa, a najzanimljiviji komentar ćemo nagraditi sa paketom skute. Mene čeka puno posla, do sljedećeg vloga vidimo se. Pozdrav! Mm.